Za bolji pregled namještaja iz različitih kutova, držite srednju tipku miša ili kotačić i povucite kako biste zakrenuli pogled. Rotacija se uvijek događa oko aktivnog objekta, označenog narančastom točkom. Ako odaberete drugi objekt kao aktivan, rotacija će se centrirati oko njega. Da bi ovo radilo, otvorite Preferences, zatim Navigation i omogućite Orbit Around Selection. Udaljenost pogleda kontrolirate kotačićem miša za približavanje i udaljavanje ili klikom na ikonu povećala i povlačenjem dok držite tipku miša pritisnutom. Za precizniju kontrolu držite kontrol i vucite sa srednjom tipkom miša pritisnutom. Za pomicanje pogleda bez rotacije kliknite ikonu ruke i povucite ili držite Shift i vucite sa srednjom tipkom miša. Za detaljniji pregled dizajna dostupni su razni alati za vizualizaciju. Možete sakriti fronte kako biste zavirili u unutrašnjost korpusa. Uključite X-ray rentgenski prikaz da biste vidjeli kroz objekte. Prebacite se u žičani prikaz, wireframe, za pregled konstrukcije. Ili sakrite dimenzijske oznake, measurements, koje vam smetaju. Za brzo uključivanje i isključivanje vidljivosti mjera, pritisnite tipku EM ili kliknite ikonu mjera. Tako radni prostor ostaje čist i fokusiran na elemente na kojima radite. Ako ste novi u Blenderu, važan je pojam ishodišne točke, origin. Prikazana je kao narančasta točka iz sve radnje, poput rotacije ili promjene dimenzija, temelje se na njoj. Kada postavljate položaj objekta, zapravo definirate položaj njegove ishodišne točke, a ostatak objekta se prema njoj smješta. Kod promjene dimenzija, skaliranje ide od ishodišta prema van. Kod rotacije, objekt se zakreće oko ishodišta. Ako želite povećati neku dimenziju, ali da se objekt produži u suprotnom smjeru, promijenite ishodište. Uđite u Edit Mode, odaberite jedan vrh, Vertex, zatim odaberite Set Origin. Imajte na umu da gornja alatna traka, Header, ovisi o aktivnom alatu, pa provjerite da je Easy Form Studio odabran. Sada će se, kad mijenjate dimenzije, objekt produžavati u suprotnom smjeru.